Kad govorimo o kontekstu u okviru kojeg je projekt nastao, imamo nekoliko različitih momenata koje treba naglasiti. S jedne strane, to je pitanje našeg sadašnjeg trenutka i odnosa prema memorijalnoj baštini koja je bila uništena u nedavnoj povijesti, a s posljedicama čega se zapravo još uvijek nismo suočili na nekoj razini da se postigne određeni društveni konsenzus ili barem da se ta baština adekvatno na nekim višim instancama obilježi i zabilježi za budućnost da se to dogodilo, kako se to dogodilo i što to zapravo znači. Rušenje spomenika se nažalost dogodilo i sad se postavlja pitanje danas zašto, kako, znamo tko i kako je moguće da još da i danas ovakve akcije i inicijative moraju dolaziti iz, recimo to tako, izvan službenih institucija. Znači, postoji nešto što je apsolutno neponovljivo, čija vrijednost se ne može dovesti u pitanje, a društvo i država kroz svoje službene nekakve kanale o tome ne progovara, nego su potrebne inicijative tipa ovog projekta, da se o tome ponovno progovara u javnosti, da se kaže to još uvijek nije razriješeno, još uvijek se nismo obračunali sa ovakvim tipom kulturocida. I zato mislim da je ovaj projekt važan i zato je projekt i zamišljen na način da s jedne strane se kroz aktivnosti na samom lokalitetu evocira izgled tog spomenika, da se kroz modernu tehnologiju on ponovno vizualno predoči publici koja će doći na tu lokaciju. S druge strane da se podsjeti na barbarski čin rušenja, ali i kontekst podizanja, znači na grandioznost tog cijelog projekta kroz izložbeni format koji će biti ovdje u Zagrebu postavljen. A treći dio projekta sastoji se od niza predavanja i panel diskusije na kojima želimo otvoriti i ponovno otvoriti pitanje revizije antifašističkog nasljeđa rušenja spomenika, ali i otvoriti pitanja koja se tiču uvjeta i mogućnosti njihovih planiranja i gradnje u vremenu nastanka, kao i specifičnosti gradnje spomenika izvan urbanih središta, a s druge strane govoriti o umjetničkim projektima suvremenih umjetnika koji se referiraju kako na tu baštinu, tako i na rušenje te baštine, te na bottom-up inicijative i razne neslužbene, to jest vaninstitucionalne arhive koje danas ljudi grade kako bi na neki način tu baštinu zaštitili i izvan tog kruga državnog očuvanja države i onog načina na koji država čuva memoriju na te lokalitete i na te spomenike. 11.10. u sklopu projekta Tišina koja je srušila spomenik organizirat će se serija od 5 predavanja koje se bave sa povijesnim revizionizmom, zatiranjem i revitalizacijom antifašističke baštine, kao i sadašnjim trenutkom u kojem se nalazimo i reakcijama što pozitivnim, što negativnim na tu baštinu. Predavanja će biti zaključena velikom panel diskusijom gdje ćemo razgovarati o tome gdje smo i kamo trebamo ići.